Svako poslijepodne 5 dana u tjednu Andreja Tomašević odlazi na posao na drugo mjesto. Rođena Dubrovčanka učiteljica je hrvatske nastave u švicarskom kantonu Ticino i pokriva 5 gradova u kojima žive djeca hrvatskih korijena. Na sredini je prvog, ali nada se ne i posljednjeg 4-godišnjeg nastavničkog mandata. A da se dobro uklopila u dvojezično razredno okružje, uvjerili smo se na satu u Asconi. Silvija Trnčević. Više od desetljeća u mondanom švicarskom gradiću Asconi organizira se nastava hrvatskog jezika i kulture. Unutar samostanskih zidina Koleđa Papio vlada pomalo sablasna tišina, no iza vrata jedne od brojnih učionica ovoga zdanja u crkvenom vlasništvu dočekala nas je uobičajena dječja graja. Ok, samo sada malo pažnje. Ivane i Danijel, okrenite se prema meni. Svatko od vas dobit će jedan papir. To je ono što trebate danas nacrtati. Neke škole su privatne, imamo i nastavu u srednjim školama, osnovnim školama. Uvijek biramo lokacije da su što bliže djeci. Dakle, gledam njihove adrese, da i roditelji što manje putuju. Ako uzmemo u obzir gdje žive, njihove ostale aktivnosti, sportove kojima se bave, da im nije jako daleko. Tako da nastava se odvije svaki dan u drugom gradu, a u Ticinu brojimo nešto više od 50 učenika, iako mi cijelu školsku godinu primamo nove učenike. Tako da vjerujem da će kroz godinu taj broj još i porasti. Dakle, njima je to izvan nastavna aktivnost i sva djeca koja su tu zapravo žele doći i roditelji su ih malo motivirali, a i kada dođu vide zapravo i ostanu u pravilu na nastavi, svaki tjedan se vidimo. Andrejini su učenici u dobi od 6 do 18 godina. Mahom su to potomci trećeg naraštaja Hrvata u Švicarskoj i djeca iz mješovitih brakova. Materinski jezik im je talijanski. Kako se ovo zove? Što je to? Che cos'è? Nije narukvica, blizu si. Ono što ide oko vrata. Lančić ili ogrlica. Na početku je bilo dosta izazovno dok se nismo malo prokužili, ali sada imamo dogovor da pokušavamo što više koristiti hrvatski jezik, iako često moram reći da neka pravila, upute i slično moraju biti na talijanskom jeziku, čisto da budem sigurna da im bude jasno. Imamo također dosta učenika i negovornika, dakle jedan roditelj im je Švicarac ili Talijan, drugi roditelj je Hrvat, kod kuće se priča uglavnom talijanski jezik i onda je zapravo toj djeci jako teško slijediti upute, pogotovo za nam malo složenije zadatke na hrvatskom jeziku. Tako da uvijek moramo pronaći neku sredinu i tražiti da izvučemo najbolje od njih. Evo. I onda možeš uzeti. Ivane, malo povuci rukave, da se mama ne bi ljutila. Da, i ti isto. Kristel, kako ide? Privikavanje na višejezičnu sredinu Andreji je olakšalo znanje talijanskog. Uostalom, to je bio jedan od uvjeta za mjesto učiteljice hrvatske nastave u inozemstvu. Nisam mislila da ću doći u Švicarsku. Svima nam je u glavi kada netko kaže Švicarska, joj, to je jako napredna zemlja, bogata, što bih ja radila tu i zašto oni mene uopće žele, ali evo, nekako je sudbina tako splela karte, ja sam se prijavila na natječaj i evo, tu sam već 2,5 godine, nadam se i drugom mandatu da ću ostati. Švicarci su kao ljudi dosta zatvoreni, trenutno nemamo neko društvo, osim kolegica u drugim kantonima s kojima se družimo, znamo i otputovati kod njih, vidimo se nekada i vikendom. Tako da uglavnom sa svojim kolegicama popijem kavu, ali od Švicaraca za sad ništa. Priznaje Andreja, majka jednogodišnjeg djeteta, kako nije jednostavno balansirati između posla i privatnog života. Rodiljski dopust ovdje je samo 3 mjeseca. Ali evo, suprug je kod kuće, on uskače koliko može. Ja se pokušavam pripremiti za nastavu najviše vikendom kad sam slobodna, iako mi priprema za nastavu iziskuje puno više vremena nego sami rad u nastavi. Što volim? Volim prirodu. Zemlja je prekrasna, pokušavam putovati što više možemo i koliko možemo vikendom kad nam vrijeme dopusti, a i beba. Ono što ne volim je to što se sve zatvara jako rano. Ako ne stignem sve isplanirati i obaviti dućan na vrijeme, to se više popodne, odnosno navečer neće moći.
Tako da male su to prilagodbe, ali isplati se, stvarno se isplati. Putuje Andrea dok traje školska godina 5 dana u tjednu po cijelome kantonu Ticino, stješnjenom između brda i jezera Garda. I premda joj ništa ne može zamijeniti rodni Dubrovnik, itekako uživa u krajoliku. A kako i ne bi.